prvo i najbitnije poglavlje koje se eksplicitno vezuje za žene jeste problem i pitanja mjesečnici i vanrednog krvarenja kod ženi. Na samom početku treba shvatiti i treba znati i na tu tematiku se navezuju mnogi drugi propisi, a to je da ne postoji granica kada žena može dobiti mjesečnicu. Što znači žena može dobiti mjesečnicu u 8. godini, u 9., u 12., u 15. godini. Zašto ovo govorimo? Zato što velik broj mezheba je ograničio to godinama. I samim tim ako to ograničimo kažemo sve ono što je ispod granice nije hajz, a sve što poviš granice jeste hajz. Pošto ne postoji dokaz koji to ograničava, mi kažemo onog momenta kada žena vidi krvarenje koji odgovara krvarenju mjesečnici, to je mjesečnica bez obzira na godine. Isto tako krajnja granica godina do kada žena može imati mjesečnicu nije ograničena. Velik broj učenjaka je pokušao da to ograniči, ali samim tim padaju velike probleme. Jer ako kažemo da je to 50 godina, ako nakon 50. godine žena opet dobije mjesečnicu, mi moramo kazati, jer smo to ograničili, limitirali, da to više nije mjesečnica. Mi, i to je stav Šehul Islama Ibn Tejmije i mnogih drugih učenjaka, da se početak, hajza u smislu početak, gledano s aspekta koliko žena ima godina i kraj, do kada može dobivati mjesečnicu, nisu ograničeni. Onog momenta kada žena vidi krv koja odgovara mjesečnici, to je mjesečnica bez obzira koliko godina imala. Isto tako je pitanje koliko mjesečnica može trajati. Ako to ograničimo pa kažemo 6, 7 ili 8 ili 9 dana, sve što pređe preko toga to više nije mjesečnica. Žena mora da se okupa pa makar ponovo vidjela krvarenje. Što opet nije tačno, Allah najbolje zna. Sve dok žena ima krvarenje koje odgovara propisima, koje odgovara svojstvima hajza, ono je mjesečnica i nema potrebe da ga ograničavamo. Kod neke žene može biti mjesečnica dan, kod neke dva, kod neke tri, kod neke sedam, a kod neke 10 dana. Znači, žena kada vidi krvarenje, prvo što treba da joj padne na pamet jeste da kaže ovo je mjesečnica. Nakon toga, rekli smo jučer, žena u toku mjesečnice ne smije postiti, to joj je haram, isto tako ne smije klanjati. S tim što se namaz i post razlikuju, žena koja ne posti u periodu mjesečnice mora to napostiti, a namaz ne mora naklanjati po konsenzusu islamskih učenjaka. Nakon što završi mjesečnica, ženi je obaveza da se okupa i mužu nije dozvoljeno da spava sa njom sve dok se ne okupa. Ima stav određen islamskih učenjaka da žena kada završi mjesečnicu, da može da, znači, muž sa njom spolno opći i prije nego se okupa, ali to mišljenje je slabo. Također, treba spomenuti, ovo je pitanje vezano za muškarce, šta je mužu dozvoljeno kod žene u periodu mjesečnici? Rekli smo da ne smije sa njom imati spolni odnos. Sve osim spolnog odnosa je dozvoljeno, znači naslađivati se sa ženom na bilo koji način, osim spolnog akta, to je stvar koja je zabranjena. Allahu poslanik kaže, činite sve šta hoćete, osim spolnog akta. Također, to su neki najbitniji propisi vezani za mjesečnicu. Nakon toga dolazimo do jednog poglavlja koje je veoma bitno, a to je vanredno krvarenje kod žene, poznato u arapskom jeziku kao istihaza. Ženi se može desiti da ima vanredno krvarenje koje može biti nakon mjesečnice, a može biti, hajde da kažemo, i nevezano za mjesečnicu. Žena koja ima vanredno krvarenje ponašat će se na sljedeći način. Ako je prije tog krvarenja znala u kojem dijelu mjeseca, ali ovdje se misli na hidžretski mjesec, mi imamo problem što mnogo puta vezujemo te pojave za ove naše mjesece, što nije tačno. Svi propisi u šerijatu se vezuju za, znači, onaj hidžretske mjesece. Ako žena zna da je uvijek imala mjesečnicu na početku mjeseca od 1. do 7., ako ima vanredno krvarenje, ona će uzeti da je od 1. do 7. mjesečnica, a sve što preko toga prijeđe, znači ona će smatrati da je to istihaza, okupat će se i uzet će propis čiste žene, u smislu treba da klanja, može da posti i muž ima pravo sa njom da spolno opći. Druga žena jeste žena koja nije imala redovno mjesečnicu, ali ta žena, jučer smo to spominjali,
može da osjeti da li po bolovima u stomaku, da li po boji krvi ili na drugi način može da zna kada je krv mjesečnice, a kada nije. Ta žena se vraća na te znake prepoznavanja. Onog momenta kada prepozna da je krv hajza, ona će tada znači stati sa klanjanjem, neće postiti, nije mužu dozvoljeno sa njom da opći. Kada vidi da se promijenili znaci, ona će se okupati, makar krvarenje nakon toga i nastavilo, ona će se okupati i uzima propis žena koje su čiste od hajza. I zadnja opcija, rekli smo, ima prva žena koja je imala adet, imala je običaj, zna kada joj dolazi hajz. Druga žena koja može prepoznati krv hajza i treća niti ima običaj, niti može prepoznati krv. Mi kažemo od onog momenta kada joj dođe krvarenje, 7 ili 6 dana će brojati da je hajz i nifas, hajz. Nakon toga će se okupati i uzima propis čistih žena. Ovdje kada kažemo čistih žena, mislimo na onu ženu koja nije u mjesečnici. Znači, žena koja ima vanredno krvarenje, nakon što se okupa, smatra se u svim propisima kao žena koja je čista. Kada je u pitanju namaz ženi koja ima vanredno krvarenje, ona će se očistiti od krvi, zaštiti će spolni organ uloškom, uzet će abdest i klanjati, pa makar u toku namaza osjetila isticanje krvi, njen namaz je validan. To je nešto kratko i najrezimiranije što se moglo kazati o mjesečnici.